nó cần học viên được bắt được một chơi đó cần cùng chơi được một lần thành bé muốn phát được lên thành bé rồi nó dạy là chăm ngủ ta rồi dạy là angažovana na projektima. Tako je to rečeno na nivou Republike, nije samo po pitanju Saveza Vojvodine, uopšte svih invalidskih organizacija, jer mi smo nevladin sektor i Svetska banka, Međunarodni fond ne dozvoljavaju da se u budžetu vidi da oni finansiraju lične dohotke zaposlenih u nevladinom sektoru. Stvari našim organizacijama. Drago mi što je kolega mlad,
On će vjerovatno u buduće da se više upozna u samoj organizaciji, a ako želi može da dođe kod nas u savez, pa ćemo mi da mu objasnimo sve kroz kako funkcioniše savez, šta radi savez, kako se finansira i sve tako. Nema nikakvih problema.
Я там, я там.